vi dobro znate mene, iz ovog sam grada, čovjek ovdje živim, radi, bio sam prošli put kandidat za gradonačelnika, kaj hvala Lavu, pa nisam onaj pobjedio, jer bilo je teško biti gradonačelnik posle Rahmeta Huseina Smajlovića. Sljedeći put kad budu izbori ovaj kandidovat će se, nije teško biti gradonačelnik posle Fuada Kasumovića. Posle Huse je teško jer je puno uradio, posle Fude nije teško jer nije ništa uradio. U stvari vraća nas još unazad. Iz tog razloga mislim da sljedeći put onaj, planiramo se kandidovat, ne ja, neko od nas, normalno i bit ćemo dosta jednostavno. Vidite ovo, gospodin Kasumović, onaj, kad kažem nije ništa uradio, ja smo bili zajedno gosti na televiziji, gdje mu rekao javno da će u roku 6 mjeseci riješiti da svaki dio grada i sve jedno selo ima asfalt, da sve jedno selo ima rasvjetu i grad, da će ukinuti takse, da će riješiti onaj, da će smanjiti nam onaj, da će nam smanjiti također, da će nam ukinuti takse za vode, da će nam ukinuti KGZ i sve to što je nabrao, ja u stvari ne mogu nabrati koliko on toga obećao. Od svega toga jedino što je uradio, to je ovaj, one što su mu lijepili plakate, što su uz njega hodali, što su sa njim zajedno lupovali i pili, smjestio je u svoj kabinet, to je jedina stvar. I druga stvar što je Rahmetli Husein Smajlović pokrenuo izgradnju ono gore azila, on je rekao da neće biti nijednog psa, nije tačno, ja i sad vidim da ima mnogo, evo sad kad pođemo, iako je hladno, smjestio je samo onaj azil, onaj azil koji je smjestio onaj, što je Rahmetli Husein Smajlović uradio iz onog, iz onih sredstava budžeta dok sam ja bio u vijeću, to znači već i ovo sad što malo gradi, to je sve ono što je bilo planirano prije, on ništa novo nije uradio.